Lijep pozdrav, naš novi trener seniorske momčadi je gospodin Branko Karačić. Treneru, kada ste posljednji put bili u Vukovaru i kako se ovdje osjećate? Pa rekao bih, prošlu godinu sam bio za godišnjicu pada Vukovara 18.11. a vrlo često dolazim, rekao bih, u rodnu Slavoniju, ali rođen sam u Ivankovu, pa onda sigurno da puno puta sam boravio ovdje i sigurno da mi je drago nakon dugo vremena da se vratim tamo gdje sam počeo, u Slavoniju. Jeste li upoznati sa trenutnim igračkim rosterom Vukovara i kako ga ocjenjujete? Pa rekao bih djelomično da sam upoznat, prvenstveno sa gledanjem utakmica putem na Max TV-u. Sigurno da ima i dobrih stvari koje sam pogledao, sigurno da postoji mogućnost da te sve nedostatke se ispravi. Međutim, ja sam prvenstveno došao sa jednim ciljem u ova 4 kola da upoznam te dobre stvari koje posjeduju igrači, ali sigurno i lošije stvari kao što svaka ekipa posjeduje. Koji vam je cilj u narednom periodu? Moj je cilj prvenstveno da ove 4 utakmice pokušam dobiti najkvalitetnija saznanja o igračkom kadru, da bi zajedno sa ljudima iz uprave radili selekciju za onaj cilj za koji sam došao, prvenstveno, a to je iduću godinu napasti prvo mjesto i povratak u prvu hrvatsku nogometnu ligu. Poznati ste kao trener koji donosi čvrstu disciplinu u momčad. Što još donosite u Vukovar? Pa donosim jednu sigurnu ozbiljnost, jednu ambiciju koju posjeduje čelništvo kluba, ja? Sigurno da žele sve ovo što su uložili sa svojom energijom, da i to igrači demonstriraju na terenu, da se zna od prvoga trenutka, od prvoga dana mog boravka, jedan cilj koji postoji, jedna ozbiljnost od prvog dana početka priprema u idućoj sezoni, da je naš cilj zajedno sa ostalim konkurentima napasti to prvo mjesto i zbog toga sam i doveden i zbog toga sam ja želio, jer želim jednu ambicioznu ekipu, ambiciozni klub sa željom da napravi uspjeha, a ja sam došao da napravim uspjeh. Kakav onda možemo očekivati Vukovar na terenu? Pa sigurno jedna agresivnost koja je potrebna ako želiš djelovati i željeti i ostvariti ono što želimo, a želimo prvenstveno prvu hrvatsku nogometnu ligu, da nakon dugo godina i grad Vukovar i Slavonija još imaju jednoga prvoligaša. Sigurno da želim jednu tehničku dotjeranu ekipu, da ja sam kao igrač i kao trener gdje god sam bio, a mogu reći da sam u puno klubova i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini radio i moje ekipe su djelovale tehnički dotjerom sa jednim željom, ciljem postići više gola od protivnika. Iza vas je bogata trenerska i igračka karijera. Koliko ste motivirani za ovaj izazov? Pa da nisam motiviran ne bi ni dolazio, odmah da se kaže, to nema, ja želim samo raditi sa jednim ambicioznim ljudima, a kao što sam razgovarao već 3 puta sa gospodinom Markusom, sa gospodinom Pernanom, oni su mi predstavili svoj plan, svoje ambicije i ja sa tim planom i ambicijama koje su oni predstavili meni krećem u jedan ozbiljniji rad nego što je možda do sada bio, ne podcjenjujući nikoga. Jednostavno, klub želi ući u prvu hrvatsku nogometnu ligu, mene to raduje da klub ima ambicija, ja želim te ambicije potvrditi na terenu i nakon dugog vremena vratiti Vukovar u prvu hrvatsku nogometnu ligu. Hvala vam na vremenu izdvojenom za naše pratitelje i evo u ime svih vam želim dobrodošlicu u Vukovar.